Lijep pozdrav svima. U današnjem videu ćemo da šijemo bokserice. Ja sam već šnit na platno stavila i kao što vidite sastoji se iz tri dijela. Prvi dio je ovaj koji se sjeđe u duplom platnu, znači lice na lice. Ovdje nije završetak platna, nego znači prepolovite. To je jedan dio. I to su u stvari cijele te hlačice kad se okrenu. Znači ovo vam je ono između nogu. To će vam biti oko butina. Ovdje je onaj prednji dio u koji se ušiva ovaj dio. To je taj. Znači ovaj dođe ovdje, po sredini gaća. Prednica. I gore guma. Možete da sašijete sami gumu, a možete i ono da podvrnete pa da gumu uvučete u gaćice. Ja ću ovaj put da gumu uvučem. Na prošlim sam radila, gumu prešila. Onda dolazi ovaj tur između, znači dole ispod, između nogu. Nalazi se ovaj komad platna i on se prišiva za ovo ovdje. S jedne strane, a druga strana će mu znači biti ovo ovdje. On se sjeće samo jedan komad, a ovo se sjeće 4 puta. Znači osjećate jednom u duplom platnu i onda pomjerite i opet u duplom platnu. Ja sam već ovdje, ko što vidite, ocrtala se po centimetar oko svega, sem na struk sam stavila 3 i oko nogu sam stavila 3. Tako da imam više prostora za podvrnuti gaće i gore više za gumu. Nadam se da ste shvatili otprilike kako izgleda to. Ovo je veličina L. Znači gore oko struka, to će biti skoro na bokovima. Ovdje je 37 cm, ovdje 27,5, 3,5, 48, ovdje 6. I ovdje znači štof bruh, platno u prelomu, to je 28 cm. Samo jednom se sjeđe u duplom platnu. Ovo znači samo jedan komad. Ja sam stavila na duplo, ali ću znači samo jedan komad. I ovaj 4. Kad to sve isjećete, onda ću vam pokazati kako se sastavljaju gaće, to je s bokserice. Sljedeće, zaboravila sam reći da vam je ovo 27,5 cm, 2,5, 28,5 i ovdje 5,5. Znači 4 puta isjećete to. I to ćete spajati po ovoj polukružnoj liniji. Znači imate jednu ravnu, a jednu ovdje malo zavijenu. I po njoj ćete spojiti oba dva dijela. Znači desno na desno okrenete, spojite i jedan i drugi dio. Ovaj dio vam je isto isječen. Sad ću vam pokazati kako to izgleda. Ovako. Pogledajte. I sad ta polovica gdje ste platno prebacili, to će vam biti sredina na guzi. Pogledajte. Znači fino to rasporedite i to već onda liči na gaćice. Prebacite s jedne strane. I prebacite platno s druge strane. Vidite. I to vam tako reći izgleda već kogačica. Ovaj dio se znači će se prišivati u dole. I ova dva. Znači jedan ide na unutrašnju stranu. I jedan ide s vanjske strane. Pošto je tu uvijek kogačica dupla.
Znači, za početak prvo ćemo spajati ovdje na ovim linijama i jedan i drugi dio. Ja ću spojiti na običnoj mašini, a obradit ću na overlock, mada se ti unutrašnji neće vidjeti na gaćicu. Znači, nećete imati nikakve šavove. Sve je skriveno. Sad idemo prvo sastavljati, znači, ovaj i ovaj dio. Pa se vraćamo. Ja ću samo da vam pokažem kako od prilike da šijete to. Znači, sastavljamo ovdje sa strane ovaj dio. Ja sam već sastavila. U mene i rasteze, mada i ne mora baš biti, pošto tu se baš i ne rasteže taj dio, ali eto. Znači, orijentišite se naspram ove rupice ovdje. Znači, gledate da vam je sredina igle i sredina ove stopice. I ovdje vam je završetak platna, tako da vam je ovaj promjer uvijek isti. Šijem na mašini, običnoj kućnoj AG. Osigurajte se uvijek iglicama da vam se platno ne pomjeri. I platno precizno. Ja sam stavila obični ravni bod. Četvorka mi je ovdje gore. Namještena. Je na ovoj mašini petica. I to bi bilo. Znači to. I kao što vidite, iako je ravni bod, ipak se još rasteže. Ja ću još obraditi ovo, mada i ne mora, ali možete obraditi na overlock. Jer ovi šavovi ili bodovi, kako će god, šavovi vam dolaze unutra, znači oni se u stvari neće ni vidjeti. Ali ja ću to još za svaki slučaj obraditi na overlock, pošto je imam. Znači, još na overlock. I polako obraditi. Ako niste sigurni, nikad ne žurite dok šijete. Znači polako. Tu se zna da su najviše problema. Znači, obradila sam. I sad idemo da vam pokažem kako će to se okretati. Ovako, sad smo sastavili ova dva dijela. Vidite? Jedan i drugi. I sada to trebamo prešivati na bokserce. Ja sam ovdje okrenula lice na lice, ali ću okrenuti na drugu stranu, da bude lice unutra. Ovako. Znači, sad vam je lice unutra. Ovi dijelo vam, znači, idu jedan okrenut licem dole i jedan ide licem gore. I to vam je taj dio koji dolazi na gaćicu. E sad, kako se spaja. Pošto vam je lice unutra, ovaj dio lice na lice. Ubacite ga. I ovdje možete sastaviti fino iglicama,
rasporedite sebe. A drugi je, znači ovo vam je sad gore lijeva strana od gaća, unutra je bila desna. Ovo je išlo desno na desno, a ovdje ide desno na lijevo. I sad to sve fino spojite, pa ćemo šivati. Znači slobodno ovdje i polako. Gledajte da uštimate, da kad budete šivali, da su vam sva tri dijela. Da uhvatite sva tri dijela, da vam ne bi koji pobjegao. Znači, možete iglicama, možete sa ovim štipaljkama, ko šta ima. I tako dodala. Ovdje se nemojte čuditi što ovaj dio duži, jer smo ostavili za podvrtanje. A tako. I sad idemo sastavljate to. I sada znači opet spajate. Gledajte da uhvatite sva tri platna. Će vas to odmah izbaciti s takta. Ovdje gledajte da malo slobodno povucite. I na kraju uvijek gledajte. Ja sam spojila, a sad ću još i na overlock, pa ću vam onda pokazati kako se spaja druga strana. Ovako, ovaj dio smo spojili i kao što vidite, šaf se ovdje ne vidi i ne vidi se ni iznutra. Oj, ovo vam je sad glavna strana, znači lice. Razdijelite ovaj dio i ovdje uzmete desno na lijevo i spojite. To je desno na desno. Ovo je lijeva strana. Ovo je lijeva, ovo je unutra desna. Znači desno na desno. Spojite. Samo tek toliko, pošto morate dodati i treći komad, kao i na prvom dijelu, tako i na drugom. Tako da samo tek toliko spojite. Znači, ovo je bilo desno. I ovdje je desno. E sad moramo ovaj dio, to ćete fino sve gaće skupiti, ovo nek vam gore stoji, skupite i zaokrenite. Znači ovdje je ono što ste spojili, a ovdje je onaj dio treći koji ćete morat spajati. Jeste shvatili?
Pogledajte. Znači, spojili smo ovo iznutra desno na desno. I imate sad ovaj još dio koji morate spojiti ovdje, ali sa od druge strane. Znači, zavrnete skroz ispod gaće. I s ove strane zavrnete, ali da su vam ovi šalovi gore, safatate. I sad imate, znači cijele gaće su vam sad unutra. I sad imate taj dio koji morate spojiti sa ovim ovdje. I tako trebate sašiti. Znači sve vam je u ovo. To sad spojite. Ovako, ja sam sad to spojila. Ko što vidite, sad se nalazi u tom krugu cijele gaćice. I sad izvrnete. I ko što vidite, gaćice su gotove. Ja ću sad izvratiti na lice. Mislim, nisu gotove, ali gotovo je to najbitnije. Ovako. Znači, šavova nema nikakvih. Ni unutra, kao što vidite, ni van. Šavovi su svi skriveni ovdje unutra. Sad, imaju neke gaćice koje nemaju ovaj umetak dole između nogu. Tako da, vi ako ne želite, ne morate to stavljati. Nego sad fino bi trebali sve ovo lijepo spojiti i nogavice podvratiti. A gore prišiti samo gumu. Ali ja ću da stavljam ovaj dio. Nekako mi ljepše izgleda. Sad vratite gaćice opet na izvrat, znači da nisu na lice. I ovaj dio, pazite da vam je lice unutra. I spajate ovdje sa ovim. Ovdje sve što mislite da trebate poravnati, slobodno saštricajte, malo osjecite. To nije nikakav problem, pošto smo dodavali centimetara. Ovako. I sad ovdje fino raspodijelite ovaj dio. I tako isto i s ove strane. Ste razumjeli? Znači imate jedan dio koji trebate spojiti ovdje i ovdje. S time da je lice unutra. Znači spojite desno na desno s jedne strane i onda tako isto i s ove strane. Ja sam sebi ovdje jednu malu recku napravila da znam gdje je ovdje sredina i onda spojite i ovo ovdje. I onda vam taj dio između nogu, znači, izgleda tako. Ja ću sad da spojim prvu sredinu. I na češkovi. I drugi. I to će vam biti tako. Znači sad spojite ovdje i ovdje. Ja sam ovaj dio sašila.
time da sam možda pogriješila, možda je trebalo pratiti, znači ne da sjećete platno u bod da mu ide ovaj niti, pletene niti da mu idu ovako, nego su trebale biti uzduž. Znači da se ovako razvlači. Mislim da sam to pogriješila. Nisam obraćala pažnju na to. Ali ovako nije loše, ništa, ništa strašno. Gaćice su u suštini skoro pa gotove. Znači sad još obradite nogavice i gore prišijete gumu. Ja ću gore, kao što sam rekla, gumu uvlačiti. Znači obradit ću, pa ću podvratiti jednom, pa još jednom i uvući gumu. A dole ću obradit i podvratit. Ovako. I mislim da ću obradit sa duplom iglom. Čak i ove sad šavove što su iznutra na ovom dijelu, jer to su jedini sad za sad šavovi koji imaju. Vidite? Možda ne bi bilo loše da ih fiksirate. Znači, uhvatite ovaj dio i prošijete. Sve to ne mora, ali to, ako hoćete da idete da bude baš perfekt, onda možete i to uraditi. Znači, ja ću još obraditi, potvratiti i gore isto gumu. Ako ćete samo gumu prišivati, znači bez da uvlačite gumu, nego samo da prišijete, guma ide desno na desno i prišivate nekih pola centimetra i kad okrenete gumu na drugu stranu, sašijete je još jednom fiksirati, tako da se taj šav isto ne vidi. Mislim da bi to bilo to, ne znam da li ću vam, na kraju ću vam možda snimiti još samo gotovo kako izgleda. U suštini to bi bilo ono najgore što je, to sam vam sve snimila i objasnila. Znači još podvratite i gore gumu i gaćice su vam onda gotove. Ovako, ja sam sad obradila sve i ovako ću podvratiti i prošiti duplom iglom i s jedne i s druge strane. To sam htjela da vam pokažem. I gore sam obradila. Gore ću samo još, znači da podvratim jednom, pa drugi put i uvuć gumu. Tako. Sad ću prvo da podvraćam. Ovako, ja sam već odvratila i gore sa duplom iglom obradila i oko nogavica sam obradila sa duplom iglom i sad ću da uvučem gore gumu. Ostavila sam ovdje malo prostora, 2 cm, tu ću uvući iglu, ovu gumu. I onda ću na kraju taj dio još samo prošit i sa strana ću uhvatit gumu na 2-3 mjesta, tako da se guma ne bi okretala u gaćicama. To vam ne bi bilo loše i u drugih stvari koje radite, u suknje, u dječjih hlača, uvijek negdje ovako gdje je šav. Prošijete malo tako da se guma unutra ne okreće, ne vrti. Ja sam sad osjekla na pamet gumu, pošto nema ni jednog sina kući da mu izmjerim. Duše, mogla sam naspram stari gačica, ali hajte. Znači, uvučete još gumu i to su vam sve sad završni
Odlučila sam ipak da vam snimim do kraja, da vidite kako će to sve ispast. Znači ovdje na ovom dijelu, prvo pogledate da vam se nije guma okrenula slučajno. A, vidite, u mene jest. Ispravite gumu i onda sastavite. Sastavite gumu, prošijete i ovdje još završite taj šav i onda su vam gaćice gotove. To bi bilo to. A ono što sam govorila, da gumu ako sami prišivate, znači guma ide s ove strane i kad je prišijete ovdje, okrenete je prema gore i ona je znači ovdje već ušivena. I onda pruđete samo još jedan dio, još jednom oko cijele te gume. Toliko za danas, bokserce su gotove, sretno. Šivajte, ne odustajte. Kad mogu ja, možete i vi.